Ovih se dana u Buzetu dizala prašina s obzirom na podlogu koja je vapila za pokojom kapi kiše. Pobjednik je Slovenac Jure Žabjek, 18-godišnji vozač Unior Tools tima. Ostvario je i novo najbolje vrijeme na stazi dužine 1,7 km i s visinskom razlikom od 300 metara koju je odvozio za 2 minute, 26 sekundi i 344 stotinke. Uspješni su ovog vikenda bili Slovenci. Srebro je osvojio Žiga Pandur, također iz Unior Tools tima, a broncu lanjski pobjednik Miran Vauh iz Črnog Trna GTA. Najbolji Hrvat bio je Berislav Topol iz samoborskog kluba Šišmiš, osvojivši 14. mjesto. Nikako očekivano, trebalo je biti koji svake godine da Šišović bude prvi, njegova domaća staza, ovo je totalno neočekivano, nešto novo za promjenu. Downhill Buzet, najbolja staza u Hrvatskoj. Drugi u konkurenciji Hrvata je Santo Tesari iz kluba Stina, a treći Sanjin Stijović iz biciklističkog kluba Aksa. U ženskoj konkurenciji nadmoć je i ove godine pokazala Slovenka Zarja Černilogar. Jučer sam pala u kanal pa sam danas bila oprezna i išla sporije kako mi se ne bi dogodio peh, ali u Buzetu mi je odlično, ovdje sam 4. put. Zarija broji i 4. pobjedu na downhillu, drugoplasirana je također Slovenka Špela Horvat, a i treća je njihova sunarodnjakinja Eva Horvat iz Punk Racing tima. Najbolja hrvatska vozačica je Pazinka Dubravka Družeta iz biciklističkog kluba MTB Istra Pazin na 4. mjestu. Druga je Hrvatica Marija Subotić iz kluba Jastrebarsko koja je osvojila 7. mjesto. U kategoriji juniora Miha Ivančić uzeo je zlato ispred Nala Otoničara i Luke Brginca. Sve je bilo bolje no što sam mislio, bez problema, bez padova. Ovdje sam 4. put, staza je odlična. Buzet je proteklog vikenda pohodilo 175 vozača iz 13 zemalja. Sudjelovali su na utrci koja je već godinama uvrštena u kalendar Međunarodne biciklističke federacije, a boduje se za hrvatski kup te slovenski pokal. Bicikliste je pratilo nekoliko stotina gledatelja, a tijekom sva 3 dana održan je i Bike Expo gdje je 10-ak distributera biciklističkih brendova izložilo razne novitete iz svijeta bicikala.